Topcast. Topcast. Želim vam dobar dan, moje ime je Ivona Comba i dobrodošli u Topcast. Oko 60% Hrvata smatra da je poduzetništvo dobar izbor karijere, a Hrvatska je i na samom vrhu Europske unije po iskazanim namjerama o pokretanju vlastitog biznisa. Što znači da imamo i viziju, i volju, i želju, no ipak smo za zaostatkom s obzirom na europski prosjek, a razlog je... Preuzimanje rizika i odgovornosti. S nama je danas u Topcastu poduzetnik, vizionar i investitor Ognjen Bagatin. Dobar dan vam želim. Hvala puno, hvala na pozivu. I upravo će poduzetništvo biti tema ovog našeg današnjeg razgovora. Jako držite do toga da je zapravo vizija pokretač svega. Kako ste vi došli do vizije? Kako da mi nađemo svoju? Pa evo ga, to nas nažalost niko nije učio. Mislim, postavljanje vizije, to znači da malo sanjarite gdje želite biti za 5, 10, 15, 20 godina. Ne samo kao pojedinci, nego kao odjeli, kao firme. Evo, i ja uvijek, ajmo reći, gdje god dođem u bilo koju firmu, a povezan sam sa mnogo firmi, prva stvar koju radimo je da znamo gdje želimo biti za 5 ili 10 godina. Kad to imamo, to kao cilj, kao meta koju gađamo, i onda radimo misiju koja je svrha poduzeća ili nas osobnih i strategija, akcijski plan kako doći do toga. I bez te vizije, jednostavno kažem, ne znamo gdje idemo, onda smo ko guske u magli. Tako da zato je to izrazito bitno. A zašto nas niko to ne uči, to je, ne znam, ali ga upravo zato mi idemo prema konferenciji o kojoj ćemo kasnije pričati i našoj medijskoj platformi koja je informacijsko-edukacijsko, koja vas uči kako postaviti ciljeve, kako ući u poduzetništvo, kako opstati u poduzetništvu i tako dalje. Je li ta vizija promjenjiva? Pa je ono što je jako bitno da bude ambiciozna. Znači, to je ono, znači moramo sanjati velike snove. Evo ga, to je nešto što, ajmo reći, u zapadnim zemljama je više izraženije. Mi smo tu uvijek naučili čekaj da ti neko kaže kad ti možeš i tako, umjesto da smo hrabri, poduzetni, ambiciozni. Jer kažem, dosta je tu povezano sve sa politikom i čekaš da sa nekim nešto, umjesto da idemo iz nas samih, kako da mi sami napravimo nešto, kako napravimo nešto veliko iz jedne male Hrvatske. Kako znamo da smo na dobrom putu prema našoj viziji? Pa prva stvar je krenuti. Znači prvo je postaviti viziju, a krenuti, a znaš da si na dobrom putu kada sve što si zamislio ne ide po planu. Tako da to, kad me neko pita jel sve ide po planu, ja kažem ne, to znači da sam na dobrom putu. Tako da... Dobro, i kako se sad nositi s tim konstantnim promjenama? Jel bi rekli da je ta promjena isto što i kriza? Pa je, mislim, kažem, pogotovo u poduzetništvu ti si uvijek u promjenama. Znači moraš menadžirati puno stvari, i vanjsko tržište, i rast, i ljude, i trendove, tako da jedino što je stalno je ta promjena, i kada ti svoj naučiš da je to normalno, onda ti uopće ne osjetiš da je promjena takva. A kako bi rekao, kriza je uvijek i prilika, tako da tu trebamo znati iskoristiti tu situaciju, i kaže nemoj dopustiti da propustiš još dobru krizu. Tako da kad je kriza, onda trebaš dignuti nivo aktivnosti koje radiš, vidjeti gdje su prilike i iskoristiti to. Rekli ste jednom prilikom da su vas greške koje ste napravili koštali jako puno novaca. 7 milijuna kuna je bilo u pitanju, plus minus. Eto. Kakav mindset postaviti prema tim dugovima? I prema greškama, a samim time i prema dugovima? Da. Greške su najbolje učiteljice, tako da ono što vrhunski treneri uče, da uvijek moraš griješiti brzo i puno. Samo ne ponavljati iste greške. Tako da bez grešaka nema napretka, nema rasta, nema ostvarivanja ambicioznih ciljeva. Tako da mislim da to treba se krenuti prema greškama kao nešto što je potrebno, kao prepreka na putu ka uspjehu. A vezano za dugove,
kažem, ako nisi griješio, ako nisi napravio te velike greške, nikad nećeš napraviti velike stvari. I sada to je jedno što je meni bilo, ajme reći, teško za prihvatiti, ali kroz različite edukacije od MBA do različitih seminara, knjiga koje sam pročitao, sam dobio taj, ajmo reći, razvio sam taj mindset, taj način razmišljanja gdje su greške stvarno ako ne griješiš, to znači da nisi na dobrom putu. Kada griješiš, a znaš da si pogriješio i učiš iz toga, onda znaš da si na dobrom putu i ostvarit ćeš sve svoje ciljeve. Da li je to lako? Naravno da nije. Ali kad to savladaš, onda stvarno nema šta ne možeš postići na ovom svijetu. I što bi još poručili onima koji planiraju ući u te poduzetničke vode sad u neko skorije ili u neko buduće vrijeme? Pa, najbitnija stvar je hrabrost. Znači, kažem, mi smo svi poduzetnici. Mi svi upravljamo sa jednim poduzećem, a to je sa nama samima. I sada koliko si ti hrabar ili ne hrabar, koliko si spreman preuzeti rizik, odgovornost ili nisi, toliko ćeš i u stvari i napraviti u životu. Nažalost je tako. I koliko si spreman raditi na tom cilju. Tako da, prva stvar je biti hrabar, pokušati, pogotovo kad si mlad, kad imaš 20 godina, mislim, cijeli svijet pred tobom, onda možeš pogriješiti ne znam koliko puta i naravno ćeš naučiti nešto iz toga. Tako da, biti hrabar i onda kada kreneš u to, biti uporan da probaš ostvariti svoj cilj. Sad smo došli do poduzetničkog mindseta. Ovo je 4. godina da organizirate tu konferenciju. Možete nam malo ispričati više o njoj i ko će od govornika biti na konferenciji i koje teme će se pokrivati? Odlično. Evo ga, mi to već 4 godine radimo sa EY Hrvatska, oni su programski partner i 2. godinu sa Algebrom. Nama je cilj od poduzetnika napraviti lidere društva. Mi smo slabi u poduzetništvu zato što poduzetnici nisu top zvijezde, super zvijezde. Kod nas politika uzme 95% medijskog prostora, a ove 5% ide na sport i na poduzetništvo. Ono što mi želimo napraviti, mislim, radimo puno evenata za poduzetništvo, ali ovo je naš, ajmo reći, flagship, gdje želimo inspirirati druge i one koji su uspješne poduzetnike i one koji tek kreću i one koji su tek na početku, u sredini, da nikad ne odustanu, da su tema je unbreakable, neslomljivi, što doslovno pokazuje poduzetnički život i život firme, jer kažem, ti moraš napraviti sustav koji je neslomljiv usprkos i unatoč svemu onome što se događa oko tebe. Tako da imat ćemo stvarno super govornike kao što je Steven Toš, Miljenko Bošak iz Bomarka, koji su pobjednici EY poduzetnika godine. Mi ćemo Stjepana Oreškovića iz M+ grupe, koja je firma koja zapošljava 12-13 tisuća ljudi. Imamo Ladu Tedeski, koja je iznimno inspirativna. Onda imamo Davora Trenca iz Fonea, koje su dobili investiciju od 60 milijuna kuna. Imamo Hrvoje Balena iz Algebre koji će nas učiti kako kroz edukaciju postati neslomljiv i mnoge druge. Dolaze nam i EY poduzetnik godine iz Srbije. Tako da ja sam sretan što su ti ljudi spremni investirati svoje vrijeme da bi inspirirali druge. To je ono što je bitno. Znači, mi pokušavamo jačati zajednicu oko tu, ajmo reći, zajednicu poduzetničkog mindseta. Mi poduzetnički mindset želimo uklopiti bilo gdje. Znači, u vrtiće, škole, fakultete, javnu upravu, jer to je ono što nas gura sve naprijed. I na ovaj način, uz tu inspiraciju, uz tu dvoranu koja je uvijek pršti pozitivnom energijom. Da, 12. listopada u Laubi. Tako, evo, hvala ti. Ja sam uzbučen, želim brzo svašta ispričati. A kome je namijenjeno zapravo? Od koje je dobrodošlo na konferenciju? Pa evo ga, bit će, mislim, svi oni koji žele razvijeti poduzetnički mindset, a većina gostiju će biti top menadžeri, poduzetnici, uspješni male i srednje poduzeća. Imamo goste, učenike i studente koji su osvajali neke nagrade. Oni će biti u prvom redu, znate kako su inače političari u
u prvom redu kod nas su djeca, jer kažem, mi želimo ostaviti taj trag da njih ohrabrimo da preuzimaju rizik i odgovornost za buduće projekte koje će raditi. Kako bi vi implementirali tu edukaciju o poduzetništvu u obrazovni sustav? Pa kažem, ja bih krenuo prvo od edukacije doslovno od teta u vrtiću, učiteljica u i nastavnika u osnovnim školama, profesora u srednjim školama i fakultetima. Tako da, plus ravnatelje. Znači, mi moramo napraviti train the trainer program gdje ćemo mi razvijati učitelje i učenike i ohrabrivati njih da oni mogu to spuštati na djecu. Kažem, možemo napraviti najbolji program, ali ako ti implementatori ne vjeruju to, teško da će se to dogoditi. Tako da mislim da su učitelji su zvijezde budućnosti ako želimo Hrvatska za 50 godina da bude tamo gdje svi želimo, znači puno uspješniji, da naša djeca imaju puno više prilika nego što imaju danas. Vi zamišljate Hrvatsku kao zemlju koja je poznata i po poduzetništvu i kreativnosti i inovativnosti, koliko smo blizu ili koliko smo zapravo daleko od toga? Bliži smo nego ikada, tako da ja bih rekao da taj poduzetnički mindset raste. Imamo 2 jednoroga, što nije slučajno, ne zbog sustava, nego zbog nevjerojatne sposobnosti tih ljudi, ali koji, ja mislim, rekao bi da je politika isto prepoznala da to je jedan smjer. I sada treba na tome, kažem, treba na tom valu nastaviti jahati. Znači, i ohrabrivati i njih stavljati u prvi plan. Mi imamo, ja sam kroz poduzetnik medijsku platformu upoznao takve fenomenalne priče koje iz Hrvatske rade po cijelome svijetu, a niko ne zna za njih. I sada kada mi svi promijenimo malo mindset da ne očekujemo da nas politika spasi nas to, nego da vidimo ko je već uspio i kako mi možemo učiti od njih, i da mi svi navijamo za te uspješne, jer onda će i nama uspjeh biti lakši. Kada taj mindset, način razmišljanja promijenimo, onda će Hrvatska biti prepoznata i po poduzetništvu, i po gospodarskom rastu, i po sreći, i po uspješnosti i ljudima, znači ne samo destinacija za turizam, nego gdje ljudi dolaze raditi i živjeti sa svojim obiteljima, jer ovdje je fenomenalno. Vaš cilj je za 10 godina Hrvatsku učiniti jako prepoznatljivom u cijelom svijetu, zapravo po zdravstvenom turizmu. Ta ideja je krenula 2016. Gdje ste sad s tim? Kako napreduje vaša vizija i vaš cilj? Napreduje, korona je malo cijelu tu priču, ajmo reći, uspavala, ali kažem, Hrvatska, mislim, to je dobro da se promiješali sve karte, tako Hrvatska ima priliku se pozicionirati u tom dijelu. Ovo godina turistička je najbolja svih vremena, tako da to nam je isto jedan pokazatelj da ako uz dobru infrastrukturu i guranje, Hrvatska može biti dobra i u tim toplicama i wellness i medicinskom turizmu. Što se tiče medicinskog turizma, mi već jesmo, ja bih rekao, jako dobro pozicionirani, najviše dentalni turizam, ali i ostale grane lagano rastu. Za daljnji napredak treba bolja suradnje između javnog, privatnog sektora. Bez sinergije nećemo moći napred. Bez sinergije velikih ulaganja moram pohvaliti Ministarstvo turizma i cijelo Ministarstvo turizma su za zdravstveni turizam izdvojili iz NPO-a, Nacionalnom planu na oporavka i otpornosti, 2,2 milijarde kuna bespovratno za investicije u zdravstvenom turizmu, fokus više na toplice, od toga mislim da je samo 900 milijuna javni sektor, sve ostalo privatni, tako da ja očekujem da će tu veliki projekti izaći, infrastrukturni projekti koji će pomoći Hrvatska se bolje pozicionira u zdravstvenom turizmu. Hrabrosti vam ne nedostaje ni motivacije. To je nešto što svi mi trebamo zapravo imati. 3 blic pitanja za kraj. Može? Spreman. Pošto ste stalno na mobitelu, koje su neke 3 najkorisnije aplikacije? LinkedIn, WhatsApp i Outlook. Zato što jako volim komunicirati. Mislim, komunikacija je izrazito bitna zbog suradnje sa svojim timom, a i komunikacije prema vani. Tako da to je nešto što mene drajva. Dobro.
top 3 knjige koje bi preporučili? Pa evo ga, 10X Grant Cardona, Power of Self-Confidence od Brian Tracyja i Leadership od Brian Tracyja. To je ono osnova koja treba za kretanje. Ok, zapišite. I evo treće pitanje, 3 pjesme koje slušate u zadnje vrijeme. Mogu jedno, ono, Heroj ulice, evo ga sad, evo ga, to mi je uvijek dobro to od kad sam mali. Ali koja vas baš drajva? Pa koja vas nabrije? To. Aj, kažem, volim Oliver Gibbon, tako ono. Ok, to je glazba koju živite. Ja dosta slušam knjige, tako da ja uz Top radio dosta slušam knjige, tako da to je ono što meni motivira. Znači, uzmite si Audible, uložite sve što imate u knjige. Moja knjižnica je 600 knjiga koje imam audio. Eto, hvala što ste nam stigli u Topcast i puno sreće dalje. Hvala vam na ovim motivacijama i inspiracijama. Hvala vam. Top Podcast. Topcast.